Izložba Mačka u likovnom stvaralaštvu djece i mladi okuplja na jednom mjestu radove učenika osnovnih i srednjih škola Krapinsko-zagorske županije s ciljem umrežavanja škola u županiji u području vizualnih umjetnosti te njihovo zajedničko uključivanje u aktualna zbivanja u kulturi. Ujedno, izložba pruža uvid u kreativnost i vizualnu kulturu mladi te postaje platforma za promicanje vizualne kulture i umjetnosti općenito. Mačka nam je poslužila kao motiv i polazišna točka za vizualne senzacije i likovne uratke učenika od 5. do 8. razreda osnovne škole kao i srednjoškolaca od 1. do 4. razreda srednje škole. Likovni rad djeteta je iskustvo i likovni doživljaj koji njeguje likovnu misao. On je doživljaj onoga što dijete prikazuje. Dječje likovno stvaralaštvo treba promatrati kroz prizmu kreativnosti koja je opći ljudski potencijal. Likovni rad djeteta je iskustvo i likovni doživljaj. Nikako ga ne treba promatrati kao situaciju koju želimo realno prikazati stvarnost. To je iskustvo i umjetnički čin stvaranja je doživljaj sam po sebi i tako treba gledati dječje radove. Osnovnoškolci i srednjoškolci stvorili su i oblikovali slike, crtež, grafike, animirani film i skulpture kojima su vizualizirali poznati oblik mačke ili u slobodnim asocijacijama ili u figurativnim prikazima, dobro nam poznate domaće životinje. Na izložbi su izložena 242 dvodimenzionalna rada, 21 skulptura te jedan animirani film. Izložbom se željelo valorizirati rad učitelja, nastavnika, likovnih pedagoga i profesora likovne kulture, te njima kao mentorima, kao i djeci i mladima, dati priliku da uživaju u vlastitim postignućima. Iz mora radova trebalo je odabrati neka, je li odluka bila teška? Za natječaj je uvijek teško odabrati jer ima jako kreativne djece, pogotovo mali su puni različitih ideja na temu mačaka pogotovo, ali nekako s njima zajedno smo dogovorili koje ćemo poslati. Inače, prva je to izložba koju je organizirala Škola za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću Zabok, a u suradnji s Velikom galerijom grada Zaboka povodom Noći muzeja. Naravno, želimo da ovaj projekt i dalje saživi, da uspije i da na neki način ne ostane samo u prostorima galerije grada Zaboka, nego da on se umreži i da nekako prolazi kroz pojedina mjesta Krapinsko-zagorske županije, da bi ostvario ova lijepa, maštovita i kreativna djela mladih, evo, budućih umjetnika mogli vidjeti i ostali u županiji.